Dobrodošli u Pozitivno. Često možemo čuti kako ono što nije zapisano nije se ni dogodilo. Zato pišite o svemu što vam se čini važnim. A to dobro znaju sugovornici naše Marine Fiogabud. Glasilo mladih dominikanaca, izazov istine, nastavljajući sada već dugu tradiciju starije redovničke subraće, osmišljeno je kao svojevrsni prikaz rada dominikanskih studenata na znanstveno-istraživačkom i umjetničkom području. Prvi broj izazova istine izašao je sad već davne 1988. godine. U to vrijeme izazov istine nosio je naziv informativni listić podmlatka Hrvatske dominikanske provincije i cilj izazova istine u to vrijeme bio je kratkim informacijama i razmišljanjima studenata približiti studente koji su studirali izvan Hrvatske sa braćom u Hrvatskoj. Inicirali su ga Ante Bobaš i Frano Prcela, koji su u to vrijeme studirali u Njemačkoj. Početkom 90-ih uredništvo se seli u Hrvatsku, a samim time cijeli projekt postaje u određenom smislu i ambiciozniji. Tisak postaje profesionalniji, tiska se veći broj časopisa jednom na godinu, a u njegovu stvaranju sudjeluje sve veći broj autora. Do danas je izašlo 45 brojeva, posljednji u rujnu. Ja sam dobio čast i priliku da mogu biti glavni urednik sa jako malo je gotovo ništa iskustva kako i većina nas dođe na tu poziciju. Zajedno promišljamo, zajedno dolazimo do ideja na koji način svojim vlastitim pisanim uracima možemo doprijeti do srdaca i umova vjernika kako u kleru, tako i laika. Glavna nakana je zapravo promoviranje, odnosno promocija dakle i našeg reda i dominikanskih, redovničkih, odnosno svećeničkih zvanja i upoznati i užu u određenom smislu i širu javnost sa životom naših dominikanskih studenata prije svega, dakle sa životom u samostanu, sa njihovim studijem, sa njihovim razmišljanjima o različitim temama koje nisu nužno vezane samo uz teologiju. U godini jubileja, 800. godišnjice smrti Svetog Dominika, te 800 godina od dolaska Dominikanaca na hrvatske prostore, zadnjim brojem glasila dali su svoj doprinos tim važnim obljetnicama. Tema, misijsko poslanje reda propovjednika. Ajmo reći, zanimljiviji je bio značenje brade za Svetog Dominika i misionara reda propovjednika, koji je danas subrat napisao. Ali općenito, od teme suosjećanja, od jedan subrat je napisao članak na temu Dominik, žena i zmaj, koji je poznat u priči iz otkrivenja, stavljao neki drugi kontekst i dodaje našeg utemeljitelja u nju. Mislim da su sve teme zapravo jako interesantne. Također i u našim drugim rubrikama, znači ne samim člancima koji su malo više znanstvenije napisane, želimo doprijeti do publike i preko te kategorije razno. Njima različitih možda humorističnih ili kreativnih uredaka koji će na jedan drugi način odzvoniti u srcima ljudi. Kroz uredništvo su se sve ove godine izmijenili mnogi naraštaji i svi su htjeli ostaviti za sebe nešto domišljato i originalno. Koliko su uspjeli, govori i podatak da su posljednja dva broja tiskali u 750 primjeraka. No ova mala knjižica uvijek je bez zadrške otkrivala ljepotu istine u izazovima vremena u kojima crkva i svijet oblikuju svoj identitet.